Poljoprivrednici kažu da na plodnoj zemlji u dolini Sane uspjeva sve, ali da rijeka može i pomrsiti planove. Tako su prošlogodišnje poplave i obilne padavine iza sebe ostavile teško obradive oranice. Poljoprivrednici su prinuđeni da zemlju za proljećnu sjetvu pripremaju duže nego obično, što je dovelo i do značajnog povećanja troškova. Tri puta sam morala ove godine da frezam, što je nekada bilo jednom, eventualno ako je mokrije dva puta, ove godine je moralo tri puta. Izdaci su odmah veći, ništa ne ide na vodu. Zemlja su jako uslovne, što mi seljaci kažemo, teške za obradu. Više se troši goriva, energije, više vremena, u cjelini to ipak poskupljuje kompletnu proizvodnju. U dolini Sane proljećna sjetva je pri kraju. Sije se sve, pa i zdrava hrana poput heljde. Nekome treba za brašno, nekome za ljekoviti med. Moja je njiva, a zamolio sam ga da posije heljdu radi cvjetanja i radi pčela, radi unosa meda. U okviru proljećne sjetve na području Prijedora do sada je zasijano oko 7000 hektara obradivih površina. Najzastupljenija kultura je kukuruz, ali zasijano je i žito, industrijsko, stočno, ljekovito i aromatično bilje, kao i povrće. U poplavama je oštećen manji dio oranica, pa se očekuju prosječni prinosi. Proizvođači koji se nalaze na ovim poplavljenim područjima će imati nešto dodatnih troškova u samoj obradi zemlje, jer ipak došlo do promjene strukture, negdje i do odnošenja oraničnog sloja, tako da će za njih sjetva biti skuplja. Resorno ministarstvo i ove godine daje podsticaj za regresirano dizel gorivo. Jagodičasto voće na području Prijedora zasađeno je na oko 11 hektara obradivih površina. Među voćkama dominantne su kruške, šljive i jabuke koje su zasađene na 250 hektara zemljišta.